saygıdeğer misafirler, 10. Uluslararası Türkçe Olimpiyatları Bosna Hersek finaline hepiniz hoş geldiniz. Merisa Sultanović studentica je četvrte godine Tursko-bosanskog koleđa. Priliku da studira u Turskoj vrlo rado bi prihvatila. Svoju priliku za učenje, nova iskustva, prijateljstva i napredovanje u Turskoj vidi i Adna Husić. I imam želju da odem u Tursku, jel, da predstavim našu zemlju u što boljem smislu, što boljem svjetlu. I eto, nadam se da ću uspjeti, da ću dobiti tu stipendiju. Pa ja mislim da je ovo što sam ovdje naučila sasvim dovoljno za nastavak školovanja u Turskoj. Znamo da nauka ni u Bosni i Hercegovini nije tretirana onako kako bi trebala. Otvaranje ovog jednog odsjeka čini se kao svjetlo u tami. Iako je za studij turskog jezika vladao veliki interes. Posljednjih godina sve više škola koje kao drugi, odnosno treći strani jezik, uvode predmet turski jezik. U Zenici je prije 2 godine to učinila druga gimnazija, a u drugim općinama kantona gimnazije u Maglaju i Zavidovićima. I osnovne škole sve češće imaju tu praksu, pa su se danas na prvom kantonalnom takmičenju ravnopravno u čitanju turske poezije takmičili i osnovci i srednjoškolci. Öğrencileri mi getirin buraya, getirin buraya. Kaya dipleri de açmış çiçeklere benzer. Bütün köy çocuklarını getirin buraya. Kakav plasman danas na takmičenju očekuješ? Ne znam, bila bi zadovoljna kako god, s obzirom da nas ima dosta iz cijelog kantona, tako da zadovoljna sam kako bude. Turski jezik je, kao što vidimo, sve popularniji strani jezik među djecom i omladinom, a vrijedne nagrade još su im veći motiv da izučavaju jezik. Da li bi trebalo da se turski jezik uvede u nastavi na bosanskom jeziku kao strani jezik? Turski jezik treba da se uvede kao jezik materinog porekla ovde. Materinog porekla ovde. Materinog porekla ovde. Takvi su Bošnjaci. I kao takvi su, ako se ne promijene, zasigurno osuđeni na nestanak. Pa će biti pisano, bila jedna Bosna. Naseljavali je Bošnjaci. Nesta Bosne i Bošnjaka. Ostalo, sve stoji na mjestu. A vi ili mi? Pričajte ili pričat ćemo vašoj ili svojoj djeci na nemuštom turskom i inim svjetskim jezicima. Pričajte im ko su oni bili, ko ste vi bili, ko smo mi bili. Prije nego što ste ili smo, svejedno, postati Turci. Pričajte kako nismo ili niste znali vladati, kako nije iskorištena historijska prilika. Ma sve im možete pričati. Sve to vaša djeca mogu slušati. Sve možete od djece koja to čuju tada i očekivati, ali zasigurno ne očekujte ili ne očekujmo sažaljenje na vaše stanje u kojem smo ili se nalazite ili nalazimo. Nemojte misliti da vam vaše dijete neće reći, zašto sada plačeš kao žena za onim što si se trebao boriti kao muškarac? Zašto?